Iskreno tugujem zbog prerane smrti mog dragog prijatelja i brata Milana Bandića. Izvanrednog sina hrvatskoga naroda, istinske legende Zagreba, koji je svojim nesebičnim radom proslavio Zagreb i cijelu Hrvatsku. Traju oni koji istraju. Milan istrajavao je trajao na mjestu gradonačelnika Zagreba duže od 2 decenije, živeći za svoj grad. Iako je u ovakvim trenucima teško naći riječi utjehe, ostaje spoznaja da je Milanov trag ostao nezaboravan svuda u Zagrebu, ali i u regiji kuda je širio svoju neiscrpnu energiju. Za kulturu i obrazovanje te zdravstveni sustav, a surađivali smo i tijekom hrvatskog predsjedavanja Vijećem Europske unije. Nakon razornog potresa koji je pogodio Zagreb u ožujku 2020. u kontinuiranoj suradnji s gradskom upravom i nadležnim službama podizali smo sve aktivnosti u pripremama sveobuhvatne i dugoročne obnove grada Zagreba i Zagrepčane, ali i brojne druge hrvatske krajeve. S poštovanjem, Andrej Plenković. Pozivam se. Poštovani rođaci, prijatelji i suradnici našeg gradonačelnika. Koji je svojim djelovanjem obilježio našu suvremenu povijest, a svojim talentom i umijećem, fokusiranošću i načinom življenja politike, postao najveći nakon utemeljitelja Hrvatske države Franje Tuđmana, što mu priznaju čak i mnogi politički neistomišljenici.